Dobar dan, evo, hvala vam na odazivu na današnju, evo, već 33. obljetnicu antiterorističke jedinice Lučko. Ne bez razloga postrojbe koju ne smatramo, nego je ona stvarno elitna postrojba, da bih kazao, ne samo Ministarstvo unutarnjih poslova, već elitna hrvatska postrojba, zbog toga što su njene zadaće, kao što su bile i u ratu, takve da oni imaju nadležnost nad cijelim teritorijem Republike Hrvatske u zadaćama koje se odnose i na borbu protiv terorizma, sve one složene zadatke koje, recimo to tako, redovne postrojbe nisu obučene da obavljaju. Mi smo izuzetno ponosni na činjenicu da imamo takvu postrojbu u sastavu Ministarstva unutarnjih poslova koja, siguran sam da ste to i uspjeli danas prepoznati u ovim uvodnim najavama, govorima, pa i u programu, u ovom trenutku održava zajedničke vježbe sa možda i najpoznatijom jednom od najelitnijih postrojbi u svijetu, a to su američke zelene beretke. I oni su tu negdje, međutim imaju svoja posebna pravila kad se radi o otkrivanju njihovog identiteta. Dakle, antiteroristička jedinica Lučko je, osim što odrađuje sve poslove i sve zadaće koje dobije, i to vrlo uspješno, na međunarodnoj razini prepoznata kao jedna u ovoj branši od najelitnijih postrojbi, a to sigurno nije palo s neba i nije slučajno od samih njezinih osnutaka, od toga da su obavljali specijalne zadaće od početka Domovinskog rata do njegovoga kraja, svi najteži tereni u Republici Hrvatskoj, uključujući i u osloboditeljskim akcijama, primjerice u Oluji, bile su zadaće antiterorističke jedinice Lučko. Ako kažemo da je njihova zadaća u samom startu bila čuvati sigurnost državnog vodstva i samog predsjednika Tuđmana, mislim da sam sve kazao o njihovom ratnom putu.